Još jednom pozdravljam sve koje nismo pozdravili. Meni je jako drago da mogu biti ovdje među vama i da se možemo družiti i da možemo provesti ovu subotu u zajedništvu, jedni s drugima. I posebno mi je čast i privilegija što mogu ja biti ovdje jedan od govornika i podijeliti riječ Božju sa vama. I onda kad ja završim, onda se tek mogu opustiti. Pa, moja tema je, kao što smo već čuli, ljubav kao test vjere u posljednjim danima, u posljednjim vremenima. Kad će to biti, ja ne znam. Kad će biti posljednja vremena, vidjet ćemo, možda u toku predavanja. Dakle, tema je ljubav. Ljubav je, Bog je ljubav, ali ljubav nije Bog i ljubav je test vjere. Ali, prije nego što uđem u ovu temu, ja sam razmišljao o nekim sasvim nevezanim stvarima. Ja sam prije kao dijete, kao mali, volio one crtane romane, znate, pa one super junake, supermen i sve te stvari. I onda me fascinirala jedna osobina, jedna super moć koju samo rijetki imaju. Kako postati nevidljiv? Znate li nekog super junaka koji ima moć da postane nevidljiv? Ima jedan, ali ne znate? Čelična šaka nekad je bio. Jel? Usta kad se ostruju postane nevidljiv, jel? I to je onda bilo stvarno pojam kad sam ja bio dijete da postaneš nevidljiv. Međutim, sada su znanstvenici i teolozi dokazali da je to moguće. I neki youtuberi su to eksperimentalno pokazali radeći, vršeći neke socijalne eksperimente. Mislim, ja sam skrenuo s teme. Idemo vidjeti kako postati nevidljiv. Evo, Kušner će nam pustiti jedan video da vidimo kako je ovaj dječak uspio postati nevidljiv. Nema tu puno teksta, ali ja ću vam objasniti kako to se postaje nevidljiv. Evo, sad će nam krenuti jedan eksperiment. Dječaka smo ostavili na zimi, ovako slabo obučenog, i on je otkrio, on zna tajnu kako postati nevidljiv. Sad on demonstrira nama kako će to biti. I da vidimo da li je uspio postati nevidljiv. Eno ga stoji tamo u čošku i mrzne se. I pogledajte sada fenomena, nikoga ne vidi. Naravno, zima je, vidimo po odjeći ovih ljudi, a vidjet ćemo kasnije i snijeg. Snijega ima dosta, ovi su u kaputima, u bundama. Nikoga ne vidi. Ima on moć da postane nevidljiv. I kaže, ovdje na ovom mjestu nikoga nije vidio. Ovo je uspio eksperiment. Sad će ga premjestiti na drugo mjesto, možda će ga tu vidjeti. Evo vidite, snijega dole, pored stepenica, znači da je prava zima. I sad već ovdje počinje da gubi moć, crvenkapica je tu i ona ga uspjela primijetiti. Ali da nije crvenkapica, ne bi. Drugi nisu.
naravno, pita ga gdje mu je jakna i šta je bilo sa njim, kaže, ostavila ga mama i tako dalje. I evo, ona sad pokušava da stupi u kontakt sa mamom. Sat vremena se ovaj eksperiment dešavao, sat vremena se dijete mrzlo i samo jedna osoba je uspjela da ga vidi. Eto, to je taj za... E, sad idemo na našu temu, nevezano s ovim. Šta je ljubav? Ljubav je riječ koja se često čuje. Međutim, ja imam dojam da ljudi uopće ne razumiju njeno značenje. Jer kad sam proučavao ovu temu davno, prije više godina, u jednom članku pod nazivom Definicija ljubavi, pročitao sam ovu izjavu, citiram. Iako se danas, za razliku od prošlosti, mnogo otvorenije priča o ovom emotivnom stanju, ali i dalje se ne može sa sigurnošću reći šta je ljubav. Zamislite to. Kaže nam ovaj stručnjak za ljubav, ovaj neki znanstvenik, ozbiljan, kaže, ne može se sa sigurnošću reći šta je ljubav. I zamislite fenomena. Svi pričaju o ljubavi. Svi pjevaju o ljubavi. Znate li neku pjesmu da nije o ljubavi? Ja sam nekad slušao hard rock, heavy metal, pa ima tamo poneka pjesma bez ljubavi. Konji, divlji, ne znam, nija, Rolling Stones, ne znam, divlje jagode. Ali sve ostalo, to je o ljubavi. I o ljubavi se puno priča, ali kaže nam ovdje struka, ne zna se još šta je to ljubav. Čovjek piše članak da definira ljubav i zaključuje da on ne zna u stvari šta je to ljubav. Ja sam ovako napisao, jedan stih sam sklepao. O ljubavi se puno priča, ali se malo zna. Ja zato ako neko piše pjesme, možete slobodno iskoristiti ovaj moj tekst. Možda napravite neki hit. Dakle, gratis vam dajem. O ljubavi se puno priča, ali se malo zna. Ali ono o čemu se priča, kada se priča o ljubavi, u stvari nije prava ljubav, nego falsifikat. Falsifikat. Nas zanima šta je to prava ljubav i zanima nas zašto je ona važna. I kao što smo čuli od pastora Damira Pintarića, ljubav je zapovjed. Bog zapovjeda da ljubimo Boga, da ljubimo bližnjeg. I zato budući da ljubav, da Bog zapovjeda da ljubimo, onda možemo pretpostaviti odmah da nam Bog zna reći šta je ljubav. On nije ovako nesiguran kao ovaj stručnjak na početku čiji smo citat čitali. Dakle, Bog zna. Biblija zapovjeda, Biblija zna šta je to ljubav. I zato ćemo odgovor na pitanje šta je to ljubav potražiti i ja vjerujem naći u Bibliji. Budite sigurni. I evo, ako ste se do sad pitali šta je to ljubav, i ako ste do sad mislili svi pjevaju o ljubavi, a niko sa sigurnošću ne zna šta je ljubav, došli ste na pravo mjesto. Odavde nadam se da ćemo otići svi znajući šta je ljubav. Barem teoretski. Onda ćemo trebati to praktično primijeniti u svojim životima. Dakle, ljubav će nam definirati Biblija. Biblija nam kaže, Bog je ljubav. Bog je ljubav, ali ljubav nije Bog, kao što je i naslov ove konferencije. Ne samo da Bog ima ljubav, da Bog zna šta je ljubav, da Bog ljubi, nego je On sam ljubav. To znači da onaj ko ne poznaje Boga, ne poznaje ljubav. I on ne može imati istinsku ljubav. I on ne može niti iskusiti istinsku ljubav, jer on negira onoga koji jeste ljubav, koji je izvor ljubavi i koji jeste ljubav. Pogledamo nekoliko tekstova, samo kratko ću ih pročitati. Apostol Ivan je ovako izjavio, kaže, mi ljubimo jer je on ljubio nas prije. I na drugom mjestu kaže, i ko ne ljubi, ne upozna Boga jer je Bog ljubav. I ovaj kratki stih, ko ne ljubi, ne upozna Boga jer je Bog ljubav, nam govori o tome da je ljubav test vjere. Jer kaže, ako ti ne ljubiš, onda je to dokazan da je to znak da nisi upoznao Boga. A ako nisi upoznao Boga, šta to znači? Da nisi spaš. Ako bi danas umro u takvom stanju, išao bi ravno u pakao. Jer ko ne ljubi, ne upozna Boga, jer je Bog ljubav. Neki će reći, pa dobro, ja imam ljubav. Vidjeli smo da ima, i Petek je o tom govorio i drugi, da ima falsifikata puno. Ono što neki nazivaju ljubav, nije ono što Biblija naziva ljubavi. I zato je naš zadatak ovdje
da vidimo jasno i da nam se otvore oči, da vidimo šta je to stvarno prava ljubav, da bismo znali ispitati sebe i da bismo znali onda tu ljubav praktikovati i pokazati prema drugima. Da bi nam se mogle otvoriti oči, da možda dobijemo te sposobnosti, da i one koji su nevidljivi, možda uspijemo vidjeti. Možda i to. Kako ćemo se ispitati? Kako ćemo se ispitati da vidimo da li smo mi spašeni? Da li mi poznajemo Boga? Da li mi imamo tu istinsku vjeru? Kada bi sad Isus došao u oblacima po svoju crkvu, da li bismo mi išli sa njim? Ili bismo ostali na zemlji čekajući izlijevanje njegove srdžbe? Kako da se ispitamo? Kako da ispitamo tu našu ljubav? Da li je to prava ljubav ili je to falsifikat? Tako što ćemo se usporediti sa standardom ljubavi. A standard ljubavi nije niko drugi doli sam Bog. I zato ćemo najprije pogledati kakav je Bog, odnosno kakva je Božja ljubav. I kad vidimo kakva je Božja ljubav, onda ćemo moći vidjeti gdje mi stojimo u odnosu na tu Božju ljubav. Kakva je naša ljubav u usporedbi sa tom Božjom ljubavi? Pa idemo redom gledati kakva je to Božja ljubav. Jedan poznati teolog, Wayne Grudem, je ovako definirao Božju ljubav. Kaže, Božja ljubav znači da Bog vječno daje od sebe drugima. Evo još jednom. Božja ljubav znači da Bog vječno, pazite izraze ključne, vječno daje od sebe drugima. I možda najključnija riječ u ovoj izjavi jeste daje. Daje. Kako je Grudem došao do takve fascinantne izjave? Pa gdje su tu osjećaj Grudeme? Jer evo ovaj koji je na početku definirao stručnjak, koji je definirao ljubav, on kaže to je emotivno stanje o kojem mi ne znamo puno, skoro ništa. A Grudem nam ovdje u svojoj definiciji uopće ne spominje nikakve emocije. On kaže daje, Bog daje. I otkud sad njemu ta ideja da ljubav na neki način Božiju poistovjeti sa davanjem? Pa ako se prisjetite nekih zanimljivih tekstova iz Biblije, vidjet ćete da je uvijek Božja ljubav povezana sa davanjem. Kaže nam u 1. Ivanovoj 4.10 ovako, kaže u ovome je ljubav, ne da smo mi ljubili Boga, nego On je ljubio nas i poslao Sina svoga kao pomirnicu za grijehe naše. U čemu je ljubav? On je poslao Sina. On je dao nešto. On je dao Sina. Pogledajmo u našem poznatom stihu koji sigurno svi znamo u Ivanu 3.16. Šta nam Ivan apostol kaže o ljubavi? Kaže, uistinu, Bog je tako ljubio svijet, te je šta? Dao. Koga je dao? Sina jedinorođenca, da ni jedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Dakle, sad već mi znamo otkud Grudemu ideja da Božju ljubav definira kao davanje. Jer Bog kaže, tamo gdje se spominje riječ ljubav i ljubav Božja, spominje se riječ davanje. On je taj koji ljubi tako što daje. Zanimljivo, zar nije tako? A mi smo mislili, to su neki osjećaj, to su neke emocije, to su neki lepterovi, imaš lepterove, kaže u stomaku, to je znak da ima tu ljubavi. Kaže nam u poslanci Galačanima ovako apostol Pavao, Galačanima 2.20. Kaže, živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. A što sada živim u tijelu, u vjeri živim u Sina Božijeg, koji me ljubio i predao samog sebe za mene. Otkud to da je ljubav Božije davanje sebe drugima? Pa evo vidimo iz tekstova. Dakle, dobro. Malo previše maš. Dakle, to se temelji na pismu, na egzegezi biblijskog teksta. Ova definicija koju je on iznio. Dakle, ljubav, Bog je, šta je radio? Bog je poslao, dao, predao. To su izrazi koji upisuju Božju ljubav. Prema tome, kada bi vam neko rekao ovako, kako možete, kojom riječu možete zamijeniti riječ ljubav, a da smisao ostane isti? Mi bismo trebali znati. To je riječ davanje radije nego riječ emocija. Zar nije tako?
Ljubav je davanje prije nego emocija, prije nego emotivno stanje. I onda je to sad nama postaje jasnije u čemu se tu radi. Kada muž kaže ženi, ja tebe ženo više ne volim, šta on misli? Jer ti imaš neki problema, pa te ja zato ne volim. On tu brka stvar, on tu pokazuje da on nema pojma šta on priča. Ljubav je davanje. Ljubav je zapovijed. Njemu je danas zapovijed da on ljubi, da on daje. On kaže, ja sad neću da se pokoravam Božjoj zapovijedi. To je kad prevedeš na biblijski jezik. A on sad to prevodi na neki svoj jezik i kaže, ja sad tebe više ne volim. Zamislite to. Koji je to tip? Dakle, ljubav je Božja ljubav je njegovo vječno davanje sebe drugima. Ta ljubav ima dimenzije, kažu nam teolozi, kažu nam i sam Grudem o tome nešto. 4 dimenzije. Ja sam vidio da to ima smisla biblijskog. 4 dimenzije stove. Prva dimenzija je Božja dobrohotnost ili benevolencija. Druga je Božja milost. Treća je Božje milosrđe. I četvrta je Božja strpljivost. I želim da pogledamo ove 3 dimenzije i da ih malo raspakujemo. Gledajte, one će nam pokazati šta je to ljubav i kakva je to Božja ljubav. I onda ćemo moći pogledati njih i vidjeti da li to stoji. Evo ja imam PowerPoint, a nisam mislio da će biti. Dakle, prva ljubav, prva dimenzija je dobrohotnost ili čovjekoljublje. Ova Božja osobina se odnosi na Božju nesebičnu ljubav za dobrobit onih koje ljubi. Ova ljubav, ova vrsta ljubavi ili ova osobina je u Novom Zavjetu često označena riječu agape. I ja vjerujem da ste vi tu riječ čuli. Dakle, umjesto izraza agape koristi se izraz dobrohotnost. Dobrohotnost, riječ možda rijetko čujemo, sastoji se od 2 riječi. Dobro i hotnost. Dobro htjenje, dobra volja, to znači dobrohotnost. I jedan riječnik tu riječ definira ovako. Kaže, dobrohotnost, latinski benevolencija, etički je pojam koji označuje krepost nesebičnog i djelatnog nastojanja oko dobra drugog. Pogledajte još jednom. To je etički pojam koji označuje krepost nesebičnog i djelatnog nastojanja oko dobra drugih. Čitava Biblija govori o Božjoj dobrohotnosti, o njegovom čovjekoljublju, o njegovoj nesebičnoj brizi za dobrobit drugih. Pogledajmo samo poznati tekst iz Evanđelja po Ivanu koji sam već citirao. Pogledajmo ga sad malo detaljnije. Kaže, uistinu Bog je tako ljubio svijet, te je dao svog sina i rođenca, da ni jedan koji u njeg vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Bog je tako ljubio. I sad se mi pitamo kako je to ljubio, kakva je to njegova ljubav, kakva je to njegova dobrohotnost, kako je ljubio. Kaže, darežljivo. Ja iz ovog teksta vidim da je Bog ljubio darežljivo. Jer je dao. Bog je darežljivo, on daje. Zatim je ljubio nesebično. Jer je dao od svojega, od sebe drugima. Zatim je ljubio požrtvovano. Jer on je dao sina kao žrtvu. Pomirnicu za naše grijehe. Vidite kako nam se sad pred očima otvara ta šira slika Božje ljubavi. Bog je darežljiv, njegova ljubav je darežljiva, nesebična i požrtvovana. Što znači kada Ivan kaže da je Bog dao sina jedinorođenca? To ne znači da je Isus rođen. Niti znači da je stvoren. Nego znači da je jedan takav i da drugog takvog nema. Možemo reći jedinac, unikat, poseban. Bog je imao samo jednog takvog sina i on je baš upravo njega dao iz ljubavi prema nama. A zašto ga je dao? Zbog naše koristi. On se brine, kaže, za dobro drugih. U tome se sastoji njegova ljubav. Zbog naše koristi. Da ni jedan koji u njeg vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. A za koga je Bog dao sina? I ovdje je problem. S
Sve ovo dosta fino bilo što smo ih slušali. Ovdje je problem, sad nastaje problem. Za koga je Bog dao sina? Za neke koji su super dobri, koji su ga super zadužili, koji su mu pomogli u životu, koji su ne znam nija kako ga zadivili, pa je za njih dao sina, jedinorođenca. Za nas, koji smo ga naljutili, za nas koji smo ga uvrijedili, za nas koji smo ga psovali, za nas koji smo mu okretali leđa, za nas koji smo sve loše radili da ga rasrdimo, za nas je dao. Vidite kakva je ljubav. Vidite kakva je ljubav. I zato ovdje dolazimo do dvije druge dimenzije Božije ljubavi, a to su Božja milost i Božje milosrđe. Šta je to Božja milost? Milost je nezaslužena Božja ljubav ili naklonost. Ja, kaže, ženo, tebe ne volim jer ti nisi ispunila moja očekivanja, moje pot, nisi zaslužila. Je li to kako Bog nas ljubi? Jesmo mi zaslužili? Nismo. To je milost. Nismo zaslužili, Bog nas ljubi. I ne samo to, još gore od toga. Zaslužili smo kaznu, a Bog nam iskazuje ljubav. To je fascinantna pojava. Da li je takva naša ljubav? Da li je to kako mi ljubimo svoje bližnje? Kaže nam ovako riječ Božja. Ta milošću ste spašeni po vjeri i to ne po sebi. Boži je to dar ne po djelima da se ne bi tko hvalisao. Treća dimenzija koja se nadovezuje na Božju milost je Božje milosrđe. Milost i milosrđe, ne znam, možda vi smatrate da je to isto, može biti isto, ali uglavnom nije isto. Milost je Božje suosjećanje za one koji su u potrebi. Božja milost ljude vidi kao grešne, krive i osuđene. Božje milosrđe ih vidi kao mizerne i u potrebi. Dakle, to je razlika između tih izraza milost i milosrđe. Kada razmišljamo o milosrđu, i tu dolazimo do nekih emocija, ali kad proučavam ovu riječ u Novom Zavjetu, mi vidimo da se ponekad uz nju vežu neke emocije. Pa smo čuli za priču o milosrdnom Samarijancu, da je on iskazao milosrđe onom koji je upao u ruke razbojnicima, koji su ga skoro ubili. I šta kaže tekst biblijski za njega kad je vidio tog koji je upao u ruke razbojnicima? Šta kaže? Sažalio se. Eto emocija. Eto emocija koje ti osjećaš kad imaš ljubavi, koje sažalio se. Sažalio se. Dakle, nije osjećao nikakvu radost, nije osjećao nikakav ushit, nije osjećao da je na sedmom nebu, nije osjećao laptirče u stomaku. Sažalio se. Sažalio se. Rastužio se. I to je Božje milosrđe. I četvrta dimenzija Božje ljubavi jeste Božja strpljivost. Bog podnosi i trpi ljudske upačine. Suspreže svoju srdžbu i gnjev da nas ne bi uništio. U tome se očituje, zamislite, Božja ljubav. Kaže nam u Rimljanima 2:3-4 ovako. Kaže, misliš li da ćeš izbjeći sudu Božijem, ti čovječe što sudiš one koji tako što čine, a sam to isto činiš, ili prezireš bogatstvo dobrote, strpljivosti i velikodušnosti njegove, ne shvaćajući da te dobrota Božja k obraćenju privodi. Šta kaže? Bog je strpljiv prema tebi. Bog je strpljiv prema tebi. Bog mrzi grih. I on želi kazniti grešnike. On je srdit na grešnike. Ali kaže, trpi. Susteže svoju srdžbu. Obuzdava se. Ne želi odmah na nas izliti svoj gnjev, nego želi nam dati priliku da se pokajemo. To je Božja strpljivost. Kaže nam 2. Petrovoj 3.9 ovako. Ne kasni gospodin ispuniti obećanje, kako ga neki sporim smatraju, nego je strpljiv prema vama, jer neće da tko propadne, nego hoće da svi prispiju k obraćenju. Dakle, Bog će sigurno pravedno suditi svijet, Bog će sigurno kazniti ljude za njihove grijehe, ali ima ljubavi, a njegova ljubav se očituje u tome što on svoju srdžbu obuzdava. Gdje smo mi tu? I ovdje vidimo jednu emociju koja je usko povezana s ljubavlju, koja je to srdžba.
Bog je, kaže, po ljubavi, kaže, ali vidimo ovdje i srdžbu. I on potiskuje tu srdžbu. Dakle, kad kažemo strpljivost, mi ne mislimo sad da ovdje Bog trpi neke nevolje. Da Bog trpi neke kušnje. Ne, to se ne odnosi na to. Ne trpi Bog nikakve kušnje, ne trpi Bog nikakve nevolje. Nego on svoju srdžbu suspriježe, u tome se očituje njegova strpljivost. I kad se mi naljutimo na druge, kako mi reagiramo? Da li mi susprežemo tu srdžbu? Da li je to emocija koju bi mi povezali s ljubavlju? Nije. Ima, ljubav ima veze s emocijama. A vidjeli smo da su to neke druge emocije, a ne one o kojima smo mi mislili, koje smo mi zamišljali. Šta je dakle Božja ljubav? Božja ljubav je njegovo vječno davanje sebe drugima. Ona je darežljiva. Ljubav je darežljiva. Ljubav je nesebična. Ljubav je suosjećajna i ljubav je strpljiva. Ona je isto tako i sveta, i pravedna, i vječna. Jer kakav god je Bog, takva je i Božja ljubav. I takva naša ljubav treba biti. Evo Božje ljubavi, stavili smo je pred oči. Ja, shvaćate da ja mogu za ovu jednu propovijed samo dio priče pred vas donijeti. Jel? Ne možemo sve istine o Božjoj ljubavi, o ljubavi uopće iznijeti za jednu propovijed. Ali, barem ono osnovno da vidimo. Vidimo kakva je Božja ljubav i sad se u njoj mi možemo ogledati. I šta nam Biblija kaže? U poslanci Efežanima 5.1-2 piše ovako. Budite dakle nasljedovatelji Božiji kao djeca ljubljena i hodite u ljubavi kao što je Krist ljubio vas i sebe predao za nas kao prinos i žrtvu Bogu na ugodan miris. Biblija nas poziva da se ugledamo na Boga, da gledamo šta On radi i da mi kao djeca ljubljena radimo isto. Ja nemam djece, ali vidim ovdje imaju neki djecu i svi smo bili djeca, pa znamo kako tata, šta tata radi, idemo i mi pa radimo. Šta mama radi, idemo i mi pa radimo. Evo, ja sam vidio kako mama kuva tamo nešto i onda kad mama ode negdje, ode mi ja i počnem da kuvam. I zato sad volim da kuvam. I druge stvari sam gledao od tate i mame i sve sam tako radi. Sve se tako radi. Možda i dobro i loše, ne znam. Biblija poziva nas da tako radimo. Da gledamo na svog nebeskog oca i kako on ljubi. I kako se on odnosi prema ljudima, da tako i mi ljubimo. I da se odnosimo prema ljudima. Ali kako mi ljubimo, to je sad naše pitanje. Hajmo sad pogledati realno na sebe. I na našu ljubav u odnosu na ovu ljubav koju je Bog pokazao. Šta nam Biblija kaže o našoj ljubavi? Biblija govori o mnogim stvarima, pa tako i daje dijagnozu naše ljubavi. Pogledamo generalnu sliku. Ali prije nego što idem na to, ja sam ovdje zapisao nešto olovkom, tražio sam hemijsku i evo sad mi neće promaći ta misla. Ja sam zaključio kad sam gledao ovu Božju ljubav, da onda sam vidio, pa ja bih mogao Boga kao osobu označiti ovako, Bog je pristupačna osoba. Jer vidimo mi, on se ispruža, on dolazi s neba, on pruža ruke prema nama, mi im okrećemo leđa, a on ide prema nama, on je pristupačan. Njemu možeš pristupiti, njemu možeš prići, od njega možeš tražiti milost, s njime možeš komunicirati. Ja sam želio da ovdje mi usporedimo sebe s Bogom. Da li smo mi pristupačni? Da li ljudi mogu prići nama? Da li mogu od nas zatražiti neki savjet, neku pomoć? Da li mi imamo vremena za ljude? Kako se mi odnosimo prema ovima što vrše eksperimente? To je pitanje. Dakle, Bog je pristupačan. Jesmo li mi? Idemo na ljudsku ljubav. Prorok Hošeja, Bog je preko proroka Hošeje u 6. poglavlju 4. stih rekao ovako. Što za tebe mogu učiniti Efraime? Što za tebe mogu učiniti Judo? Ko oblak jutarnji ljubav je vaša, ko rana rosa koja nestaje. Ja znam da većina vas živi po gradovima i vi ne marite puno za rosu. A mi koji smo sa sela, jako puno smo pazili na rosu. Pa onda neš kravu pustiti kozu da pase tamo dok je rosa. Čekar da ona iziđe ili
nećeš čekati ako trebaš kositi travu da ode rosa, nego ustaneš rano pa kosiš rosu. Pa kostiš travu dok je rosna. Rosna livada. I dok je rosa, onda te je lakše kosti. Kad iziđe rosa, gotovo. I problem s rosom je jako brzo nestane. I to je problem s ljubavlju ovih ljudi o kojima Bog govori. I to je problem s našom ljubavlju. Pa čak i ako je bude malo, ako se pojavi tu na trenutak, jako brzo nestane. Jako brzo nestane. Kaže nam ovako u Luk 11.42 Isus za ljubav ljudi onog vremena. Kaže, ali ja vama, farizeji, namirujete desetinu od mesvice i rutice i svake vrste povrća, a ne marite za pravednost i ljubav Božiju. Ovo je trebalo činiti, a ono ne zanemariti. U Mateju 50, 43 do 48 imamo još jednu dijagnozu ljudske ljubavi. Ovo sad postaje jako zanimljivo. Pazite ovdje. Kaže Isus, čuli ste da je rečeno ljubi svog bližnjeg, a mrzi neprijatelja. A ja vam kažem, ljubite neprijatelje, molite za one koji vas progone, da budete sinovi svog oca koji je na nebesima. Jer on daje da sunce njegovo izlazi nad zlima i dobrima i da kiša pada pravednicima i nepravednicima. Jer ako ljubite one koji vas ljube, kakva li vam plaća? Zar to isto ne čine i carinici? I ako pozdravljate samo braću, što osobito činite, zar to isto ne čine i pogani? Budite dakle savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. U 46. i 47. rijetku Isus govori o ljubavi ljudi, carinika, grešnika i pogana. I šta kaže? Imaju li oni ljubavi? Ovo je važno da zapamtimo. Ovo je važno da zapazimo. Imaju li ljubavi pogani, nevjernici, carinici, grešnici? Kaže Isus, imaju. Imaju. Ali, njihova ljubav ima jednu zanimljivu karakteristiku. Određena je, usmjerena je samo prema određenoj grupi ljudi. Prema onima kojima? Koji njih ljube, ja. Prema onima od kojih mogu imati neke koristi. A za druge, oni nemaju. Vidjeli smo na filmu. Jednostavno nemaju. Nemaju oči, ne vide ih. Druge ne vide. I to je zanimljivo. Poznati propovjednik John MacArthur je napisao ovako, rekli su mi da ovaj ne koristim primjer, ali evo, ne mogu si pomoći. Kaže, kada kažemo nekom, volim te, misli se na odnos između muškarca i žene, mi u stvari mislimo, volim sebe, a želim tebe. I vi koji hoćete da vam stalno govori, volim te, razmislite malo. To volim te možda i ne znači to što vi biste htjeli da čujete. I ako dobro mi razmislimo, vidjet ćemo da je to istina u mnogim slučajevima. Ono što često izgleda kao ljubav nije ništa drugo nego puka sebičnost. Puka sebičnost. Pavao je stanje ljudske ljubavi u poslanici Rimljanima opisao ovim riječima. U Rimljanima 1, 29 do 31, da ne čitamo četar stih. Kaže, puni su svake nepravde, pakosti, lakomosti, zloče, puni zavisti, ubojstva, svađe, prevare, zlonamjernosti, došaptavači, klevetnici, mrzitelji Boga, drznici, oholice, preuzetnici, izmišljači zala, roditeljima neposlušni, nerazumni, nevjerni, bešćutni, nemilosrdni. Kakvi su ljudi danas? Kakvo je stanje naše ljubavi danas? Evo, Pavle opisuje jako teškim riječima. Je li to za neke druge ili se možda odnosi i na nas? Pitanje je tu. Dobro. Zaključak je da ljubavi gotovo i nema. A tamo gdje ima ili se čini da ima, kakva je ona? Pitanje je koliko se radi o istinskoj ljubavi, a koliko u stvari o sebičnosti i interesu. Ljubimo one koji nas ljube, ljubimo one od kojih imamo koristi, ljubimo one koji nam je ugodno ljubiti. A je li takva Božja ljubav? Vidjeli smo da je puno drugačija od one ljubavi kakva je naša ljudska ljubav. I dolazimo do ljubavi u posljednjim vremenima. Koliko god da je teško stanje kroz povijest pa do danas bilo, Biblija kaže da će u posljednjim vremenima biti još teže. Jer Isus nam kaže ovako u Mateju 24.12. Kaže, razmahat će se bezakonje i ohladnjeti ljubav mnogi. Pa zar nije do sad dosta bila hladna? Zar će biti još hladnija ljubav? Pa kud ćemo hladnije od ovog što smo vidjeli na filmu? Kud ćemo hladnije od toga? Zar može hladnije od toga biti? Isus svoje riječi o tome da će ljubav ohladnjati izriče u kontekstu priče o posljednjim događajima.
o događajima koji prethode njegovom ponovnom dolasku. U istom kontekstu apostol Pavao govori u 2. Timoteju 3:1-9. I pogledajte šta tamo govori o ljubavi ljudi. Kaže, ali ovo znaj. U posljednjim danima nastaće teška vremena. Ljudi će doista biti sebeljubci, sreboljubljubci, preuzetnici. Ja sam malo gledao u riječnik, nisam znao što znači preuzetnici. Znate li? Koji pretjerano cijene sebe i svoje sposobnosti. Šarić kaže, hvali savci. Oholice, hulitelji, roditeljima neposlušni, nezahvalnici, bezbožnici, bešćutnici, nepomirljivci, klevetnici, neubozdanici, goropadnici, neljubitelji dobra, izdajice, brzopletnici, naduti, ljubitelji užitka više nego ljubitelji Boga, imaju obličje pobožnosti, ali slage su se njezine odrekli i njih se kloni. Od njih su doista oni što se uvlače u kuće i zarobljuju ženice natovarene grijesima, vodane najrazličitijim strastima. One uvijek uče, a nikako ne mogu doći do spoznaje istine. Kao što se Janez i Jambre suprostaviše Mojsiju, tako se i ovi ljudi pokvarena uma u vjeri neprokušani suprostavljaju istini, ali neće više napredovati jer bezumlje će ovih postati očito kako se to i onima dogodilo. Ovdje imam jedno trik pitanje za vas. Ljudi u posljednjim vremenima, dakle, ovako će biti u posljednjim vremenima, ali Pavle kaže, tako već u njegovo vrijeme, ali u nekoj manjoj mjeri, što se dani približavaju kraju, to će biti sve gore i gore. Postavlja se za nas pitanje, da li će ljudi u posljednjim vremenima imati, o, kućne ride i prije, da li će ljudi u posljednjim vremenima imati ljubavi? Ovo je trik pitanje. Hoće li imati ljubavi? Molim? Hoće? Hoće. Biće puni ljubavi. Međutim, pogledajte gdje je usmjerena ta njihova ljubav. Kaže, oni su sebeljubci. Pintarić je o tom govorio. Sebeljubci. Srebroljubci. Ljube sebe, ljube novac. Zatim kažu, ljubitelji užitka, ljube požudu, zarobljuju ženice, kaže. A šta ne ljube? Ne ljube dobro, nisu ljubitelji dobra. Ne ljube Boga, nisu ljubitelji Boga. Ne ljube istinu, nisu ljubitelji istine. Puni su ljubavi, ali njihova ljubav je usmjerena na krive stvari. I to je karakteristika krivog posljednjeg vremena. Dakle, kad Biblija kaže posljednji dan, Ivan kaže sad su posljednji dan. Ali vidimo da Pavle kaže imaju posljednji dan i posljednji dana. A karakteristika tih posljednjih dana jeste da će ljubav mnogi ohladnjeti. Ja sam jednom imao neko predavanje i na tom predavanju sam se zapitao zajedno s onim koji su slušali. Pa šta bi bilo da je gore nego što je sad? Može li biti gore? A da čovječanstvo preživi. Pitanje je može li čovječanstvo ovoliki nedostatak ljubavi preživjeti koji se sada vidi među nama? Ili je to stvarno vrhunac ljudske pokvarenosti? Pavle daje jedan primjer čovjeka koji ima ovakvu ljubav u 2. Timoteju 4:10. Kaže, jer Dema me zaljubljen u sadašnji svijet napustio i otišao u Solun. Dakle, to je ono što Pavle kaže u posljednjim danima, a sad se mi pitamo kako je naše sadašnje stanje u vremenu u kakvom mi živimo. Da li je, dakle, ljubav mnogih ohladnjila? Da li su mnogi postali srebroljubci? Sebeljubci? Požudoljubci? Je li sve manje bogoljubaca? Je li sve manje čovjekoljubaca? Je li sve manje istinoljubaca? Da li je to samo u određenoj mjeri, onako kako je bilo u Pavlovo vrijeme, ili je prevazišlo sve mjere? To su moja pitanja. Meni se čini očiglednim da živimo u vremenima kada su srebro i zlato ljudima zaslijepili oči. Sve slabije i slabije vidi. Vide sebe, vide srebro, vide zlato, vide požudu, ali ne vide Božje kraljevstvo, ne vide potrebe Božjeg kraljevstva, ne vide druge ljude, ne vide njihove potrebe. Briga, pohlepa, konzumerizam, hedonizam su ljudima ispunili srce i zatvorili oči dok je ljubav mnogih ohladnjela,
Evo primjera smo gledali. Ja sam prije nekoliko dana postavio jednu anketu na internet i ja mislim da su je mnogi od nas vidjeli, čak su možda neki ispunili. To znači da je 40 minuta izišlo, imam još 5 minuta. Koliki postotak mjesečnih primanja dajete siromašnima, bilo jedno od pitanja. A drugo pitanje je bilo koliki postotak mjesečnih primanja dajete za crkvu. 37,5% je odgovorilo da daje manje od 1%. Znači skoro 40% ispitanika, ovo je bilo na kršćanskim web strancama, kršćanskim grupama. Dakle, ovo je jako dobra znanstvena metoda, ovo je egzaktna znanost. Skoro 40% su rekli da daju manje od 1% mjesečnih primanja. Drugo pitanje je bilo koliki postotak mjesečnih primanja dajete za crkvu? 27,5% je odgovorilo, dakle skoro 30%, da daje manje od 1%. Veliki broj, veliki postotak ljudi je odgovorilo da daje jako malo. Dakle, 68,5% je odgovorilo da daje od 0 do 5% za siromašne. 52,5% je odgovorilo da daje od 0 do 5% za crkvu, za službu crkve. Dakle, to je za mene jako simptomatično ili jako loše stanje. Mislim da je davanje, novčano davanje na niskim granama. Istraživanja pokazuju ovako, da tamo gdje ljudi imaju više, daju manje. Ovo pokazuju stručna istraživanja i pokazuju eksperimenti, kao jedan od eksperimenata što smo gledali na početku. Dakle, tamo gdje ljudi imaju više, daju puno manje. Jedan eksperiment je bio da su stavili djevojčicu, obukli u neku lošu odjeću i stavili joj natpis beskućnik i dajte mi za hranu. I stavili su je bogatu četvrt. Bogatu četvrt. Tamo u Americi. Gdje idu bogataši? Gdje žive bogataši? Znate, kod nas bogataši žive tuda među nama. A u Americi bogataši žive na posebnim mjestu. I stavili su curicu tamo. Niko je nije ni pogledao. Ni pogledao. I otjerali su je na kraju. Istu su curicu stavili u četvrt siromašnu. I ljudi su išli i davali. I kupili joj hrane i davali joj pare. Gdje ljudi imaju više novca, imaju manje ljubavi. Manje ljubavi, to pokazuju statistike. Jel? Šta ćemo reći za zaključak? Rekli smo da je ljubav davanje, ali to sasvim sigurno spada i novčano davanje. Jer u 1. Ivanovoj 3, 16-18 kaže po ovom smo upoznali ljubav, on je za nas položio život svoj, i mi smo dužni živote položiti za braću. Tko ima dobra ovog svijeta i vidi brata svog u potrebi, pa zatvori pred njim srce, kako ljubav Božja ostaje u njemu? Dječice, ne ljubimo riječju jezikom, već dijelom iskreno. Međutim, materijalno davanje, to je samo jedan dio davanja. Bog za nas nije dao novac. Nego šta je dao? Sina jedinorođenog. Jer ja sam isto gledao jedan eksperiment, sljedeći. Zadnji koji ću navesti. Stavili su djevojčicu, isto u neku bogatiju četvrt. Išli su ljudi, davali po dolar dva i samo prođe. Baci dolar dva i prođe. Niko nije zastao da pogleda, a kamo li da upita? Kamo li da upita? Ovo novčano davanje često može biti za nas izgovor i maska da prikrijemo svoje stvarni nedostatak ljubavi. I onda ko je prišao toj djevojčici i kupio joj hranu i pitao je i popričao sa njom, neka beskućnica. Beskućnica. Gdje je više para, to je manje ljubav. To ne bi trebalo tako biti. U Bibliji imamo ljude koji su bili jako bogati, a i ljubavlju su bili bogati. A i ljubavlju i darežljivošću. Pogledajte što kaže Job u Jobu 29.11-17. Kaže, tko god me slušao, blaženi me zvao, hvalilo me oko kad bi me vidjelo, jer izbavljah bijednog kad je kukao i sirotu ostavljenu bez pomoći. Na meni bijaše blagoslov izgubljenih, srcu udovice ja veselje vraćah, pravdom se kao haljinom odjenuh, nepristrastost bi mi plaštem i povezom. I pogledajte, pazite sad šta kaže, bijeh oči slijepcu,
i bijeh noge bogalju. Otac ubogima, zastupnik strancima. Kršio sam zube čovjeku opaku, pljen sam čupao iz njegovih čeljusti. Ljubav je puno više od nekog materijalnog davanja. Mnogima ne treba novac, ali mnogima treba druga vrsta pomoći. Nekima trebaju tvoje oči, nekima trebaju tvoje ruke, nekima trebaju tvoje noge, nekima trebaju tvoje vrijeme, nekima trebaju tvoja usta. Mnogima trebaju tvoje molitve, trebaju mu tvoje svjedočenje, tvoje propovijedanje, tvoje poučavanje. Treba podijeliti svoj kruh s gladnima. Treba. Jer kaže, ako to ne uradiš, kako će ljubav Božja ostati u tebi? Ali treba nahraniti one koji su duhovno gladni. Potrebna je sloboda onima koji su zarobljeni u grijehu i svjetlo onima koji žive u duhovnoj tami. Tu treba i tvoj novac, i tvoje vrijeme, i tvoja snaga, i tvoja strpljivost, i tvoja ustrajnost, i tvoja požrtvovanost, i tvoje srce. Dakle, neće oni 50 kuna, ne može biti zamjena to za istinsku ljubav koju smo mi dužni iskazati Bogu i ljudima. Ne može to biti zamjena. Bog traži naše srce da stvarno ga ljubimo i da stvarno ljubimo bližnjeg. I da iskažemo ljubav jednim drugima. Kaže, posebno onima koji po ovoj vjeri pripada istoj obitelji. Da svim ostalim. Ljubav je test. Ljubav je test. Da li tvoja ljubav jeste nalik na Božju ljubav? Kao što smo gledali. Ili je tvoja ljubav nalik na ljubav ovog svijeta? Ima je prema onima koji ljube nas i od kojih imamo korist. Jel? Ili je naša ljubav više nalik na Božju ljubav da iskazujemo ljudima od kojih ništa ne očekujemo, od kojih ništa ne dobivamo, od kojih ništa ne možemo dobiti, koji nisu zaslužili našu ljubav, koji su zaslužili našu sržbu. Da li takvim ljudima iskazujemo ljubav? Da li vidimo takve ljude? Eno ga, dijete stoji, od njega nemaš nikakve koristi. I zato niko nije ni stao. Da li bi ti stao? Da li bi ti stao? To je pitanje. A da još bio gore obučen, da li bi onda ostao? Možemo razmišljati o tom i trebamo razmišljati o tom. Jer je ljubav znak spasenja. Ako je Bog promijenio naša srca, ispunio nas Duhom Svetim, Duhom ljubavi, onda bi se ta trebala ljubav u nama očitovati, bar u određenoj mjeri. I trebali bismo u njoj napredovati. Ukoliko smo hladni, kao led, kaže, hladna je naša kultura, smo hladni, kao ovi ljudi u onoj kulturi koju smo vidjeli, onda je stvarno pitanje veliko za nas. Je li ljubav Božja izlivena u naša srca? Kaže nam u Rimljanima poslanici, 2. poglavlje, 5-17 ovako. Ne ljubite svijeta ni što je u svijetu. Ako tko ljubi svijet, nema u njemu ljubavi očeve. Jer što je god svjetovno, požuda tijela i požuda očiju i oholost života nije od Boga nego od svijeta. Svijet prolazi i požuda njegova, a tko vrši volju Božiju, ostaje do vijeka. Braćo i sestre, ja sam samo zagrebao površinu. Razmislite malo. Razmislimo svi zajedno. Ne izdvajam ja sebe iz ove grupe naše. Razmislimo svi zajedno. Ispunimo onu anketu na kraju da dobijem više podataka. Nemojte zaboraviti kad odete kući. Neka vas Gospod blagoslovi sve.